Ja bih samo za kraj najave rekao da će vjerojatno najviše rasprave biti upravo na ovoj odluci o komunalnom redu, gdje je evo upravo završilo savjetovanje, 18.6. je završilo savjetovanje, došlo je 30 prijedloga, primjedbi i upravo sad u ovom trenutku još službe u komunalu kontroliraju i nakon, evo danas bi to trebalo biti završeno, nakon ove presice će biti dignuti svi materijali, praktično gotovo svi. Što se tiče ovog ispravka proračuna, radi se o nomotehničkoj grešici, znači da je u preambuli proračuna stavljen, pozivaju se na krivi članak zakona o proračunu i mislim da znači nema veze sa nikakvim suštinskim sadržajem proračuna, nego jednostavno to se radi o jednoj nomotehničkoj grešici koja se potkrala službi u financijama i to će se ispraviti na ovoj sjednici. Mislim da će sjednica biti u konstruktivnoj raspravi, nadamo se da je bilo nakon ovih izbora i vidimo promjenu u jednostavno da je dovoljno bilo, da je bilo previše tih negativnih tonova i da je sad zaista vrijeme da se radi. Očekujem konstruktivnu sjednicu, konstruktivnu diskusiju, raspravu i mislim da to od nas i građani u konačnici očekuju.